Radno mjesto je rijetkost. Posla u novinarstvu ima, ali biti zaposlen i imati stalnu sigurnu plaću, toga će biti sve manje, a nešto će nas i roboti zamijeniti, rekao je dugogodišnji novinar i urednik Goran Milić, koji je ovom prilikom istaknuo kakvo je novinarstvo bilo prije, a kakvo je danas. Pa koliko god je ono bilo neslobodnije onda, ona je imala jednu bolju stvar u tome što smo mi svi radili u javnom interesu. Još kao student Ante Gustin pokrenuo je svoju firmu koja uspješno posluje i danas. To nam se pokazalo dosta povoljno u smislu da možemo njima maksimalno iskoristiti vrijeme i jako brzi su za reakcije za bilo koje izmjene ako trebamo za nekakav projekt. Ovogodišnja tema Dana karijera, freelancing, sadašnjost, budućnost ili oboje, privukla je i brojne studente. Nešto što je danas jako važno, to je suradnja gospodarstva, poslovnog sektora sa sveučilištima i studentima. Dakle, kroz Dan karijera i kroz ovu službu za profesionalnu orijentaciju i savjetovanje studenata nastojimo povezati studente, povezati i pripremiti studente za tržište rada. Tržište rada dinamičan je proces, promjene se događaju jako brzo i potrebno ih je pratiti, a ovakve panel diskusije jedan su od načina kako povezati akademsku i poslovnu zajednicu.